Spas od vrućine građani su potražili na različite načine, hladeći se vodom, boraveći u hladu, a one koji su poželjeli u kafiće, hladili su ventilatori i klima uređaji. Ako izađemo da budemo ovako u parku, u nekom dijelu gdje nije vruće, toliko gdje nije gužva, ono naveče izlazimo. Budući da sam ja Hercegovac, navikao sam na ovakve vrućine. Sada trenutno nalazimo u hladovini, čekamo u hladovini kombi. Vruće je normalno koji svakom, ali opet evo nekako podnosi se malo hlad, malo, ja lično nisam previše osjetljiva. No da uživanje u ljetnim danima ne bi postalo zdravstveni problem poput sunčanice ili toplotnog udara, važno je pratiti savjete stručnjaka. Ako do problema ipak dođe, stručnjaci savjetuju. Osobu odmah izvesti u hladovinu ili zamračen, prozračen prostor i krenuti sa postepenim raslađivanjem, to je najbolje stavljanjem hladnih obloga i davanjem, odnosno sa nadoknadom tečnosti. Izbjegavati direktni utjecaj sunčevom zračenju u tom periodu do 10 do 17 sati. Ukoliko se koriste klimatizovani uređaj kao metoda raslađenja, znači gledati da ta temperatura nije znači niža 7 do 10 stepeni u odnosu na vanjsku. Ako morate provoditi više sati dnevno na otvorenom po izrazito visokim temperaturama, preporučuje se obavezna zaštita glave i što više tečnosti, najmanje 2 litra vode. Preporučuje se i nošenje svjetli odjeće od što prirodnih materijala. Pretjeranog izlaganja suncu, svakom vidu UV zračenja, znači koža upamti i promjene na koži u vidu nekih benignih, malignih tumora, to se tek vidi znači, na kraju ljeta. Meteorolozi kažu u narednim danima možemo očekivati žuti i narandžasti meteoalarm, što znači da će temperature biti nešto niže, ali i dalje vruće. Zbog obilne kiše i grmljavinskog nevremena koje se očekuje na sjeveroistoku naše zemlje, u ostalim krajevima Bosne na snazi je žuti meteoalarm po pitanju grmljavinskog nevremena. Meteorolozi prognoziraju da nam predstoji toplo i suho ljeto u odnosu na prosječne vrijednosti kada je riječ o ovom godišnjem dobu.